Sredina aprila je već prošla. Jutro, kafa popijena, a mi već u dvorištu u našoj kratkoj šetnji kao i svakog dana. Danas vas vodim kroz dio našeg vrta. Šta je procvjetalo, šta tek planiramo, pa zajedno odlazimo i po cvijeće za južni balkon. Iako znam da nas mraz još može iznenaditi. Kasnije kuham ručak za naše roditelje, pa malo sadimo koliko stignemo. Jedan sasvim običan proljetni dan u kojem ćete, nadam se, uživati. April je i jutro. Onaj miris je žine čim otvoriš vrata. I kafa. Kafa, pa krug kroz naš skromni vrt. Kao mali jutarnji ritual. Tako to kod nas ide. Kad sam bila mala, uvijek sam se pitala što mama stalno obilazi vrt. Gleda biljke i raduje se svakom novom cvijetu kao da je prvi. A sad uhvatim sebe kako radim isto. I još se obradujem kad vidim da je nešto poraslo za milimetar. A i Armin se slaže sa mnom. Lasta pjeva svoju jutarnju pjesmu, a malo prije toga Behar. Sve nekako kaže da je proljeće stiglo. U našoj blizini stalno ima ptica, raznih, valjda zbog potoka i jezera oko nas. Danas sam odlučila da vas povedem sa sobom kroz mali dio našeg cvjetnjaka i mini povrtnjak, ovako, jednog aprilskog dana. Često me pitate za ovaj cvijet, ovaj svjetlo ljubičasti, kao mali jastučić. To je plamenac, latinski Phlox subulata, a odmah pored njega ovaj bijeli Iberis. Oboje su trajnice i baš vole sunce, posebno kamenjar. Imam i rozi plamenac i svaki put se iznenadim koliko se lijepo rašire. Ima i viših vrsta. Jedan takav imamo kod stare kuće, u svekrvinom cvjetnjaku. Već dugo planiram da ga prenesem i ovdje, ali kao i uvijek ne stižem sve. Ova šarena lozica što se širi sa sitnim ljubičastim cvjetićima, to je vinka. Ona se baš zna snaći gdje god da je posadiš. A balkon potpuno prazan. Danas to mijenjamo. Idemo u nabavku cvijeća. Pogledajte ove pupoljke naše crvene penjačice, samo što nisu procvjetali. I ovdje uz drvenu garažu imamo naše male gredice, vlasac, rukola, pa čak i reznice cvijeća koje razmnožavamo.
A tu su i naše šparoge. 3. godina. Ne mogu vam opisati koliko sam bila sretna kad su uspjele. Godinama sam ih željela, još otkad sam gledala kako ih uzgaja jedna divna Amela iz vrtlarske grupe, naš vrt, naš kutak, naš hobi. Sad ih imamo i mi i baš sam posebno ponosna na njih. Ovdje uz ljuljašku je orlova kandža. Lijepo se popela uz konopce i napravila pravi mali zeleni zid. Napravila sam malo improvizacije od povezanih konopaca za jednu metalnu šipku na dnu i pričvrstila za ljuljašku. I to je to. Iako je tek 17. april, mi idemo po cvijeće. Znamo da mrazevi još nisu prošli, ali jednostavno ne možemo čekati. Biće borba da ih sačuvamo, ali vrijedi pokušati. Cvijeće već 3 godine kupujemo kod suprugovog poznanika Hajre iz Gradačca. Pokazalo se kao najzdravije, bez onih bolesti koje znaju iznenaditi. Ima svega, i cvijeća i rasada povrća, a ako ste u blizini, zaista vrijedi svratiti. Jedan ćemo ovaj, jedan ovaj. Aj, uzmi ti ovaj. To je to. Ljudi, 3 tu. To mišona pije. Nakon kupovine, povratak kući i odmah u kuhinju. Danas nam dolaze mama i svekar. Priprema se pita sirnica, krompir s mesom, a za desert još ima rolane baklave sa čokoladom.
Dok meljem kafu na starom mlinu, stiže svekar i odmah koristi priliku da malo testira ljuljašku dok čeka Armina. Kratko za stolom, onaj dio koji se ne snima dugo, nego više pamti. Nakon što smo ih ispratili, selimo se na istočnu stranu dvorišta. Vrijeme je za još malo posla. Prvo skidam odjeću sa sušila. Klasika. Planiramo izvaditi 2 hortenzije iz posuda. Prezimile su unutra, ali sad nam trebaju te posude za povrće. Hortenzije će dobiti novo mjesto ovdje pored božura od strine Have, od kojih se za sada samo jedan pojavio. Polako, ima nade. Isto važi i za cvijeće koje sam dobila od Kasmine. Samo jedan se za sad pokazao. Ona ih zove Đurđine. Po lukavicama mislim da su dalije. U suštini isto cvijeće, samo drugačiji naziv. Neko ih zove i Georgine. Rekla sam, nije me slušao. Armin i ja se često pitamo kako nam išta i uspijeva. Ispod je kamen, a zemlje baš i nema puno. I još je ilovasta, ali malo pomalo dodajemo stajsko đubrivo, supstrat i nekako ide. Ja sam ovdje, ja mislim, posijala nešto. Ovo je odavde, jel da? Posijala sam na ovo nešto. Pa prvo treba ono tamo tvrdo ići. Ovo sve to. Da vam proživila. Trebali smo je obuju napraviti rano staviti. Pa zašto je? Nema. Može se još malo tamo. A dobro, dobro. U međuvremenu miješam i prozračujem zemlju u žardinjerama. Pripremam za sadnju cvijeća za balkon i stepenište.
Već pada noć, a ja se nadam da ću sutra stići oprati žardinjere i sve lijepo zaliti. Neko povrće će ipak morati još malo pričekati. Biljke su posađene, ali će prenoćiti na sjeveru dvorišta kod česme. Predvečer je u vrtu i onaj mir kad sve utihne. Skupljamo se polako u kuću. I na kraju malo svjetla, malo tišine i kraj jednog sasvim običnog, a opet lijepog produktivnog dana.